Svijest društva prema osobama sa invaliditetom mijenja se na bolje i veliki broj djece sa smetnjama u razvoju nalazi se u školskim klupama, čulo se na skupu o inkluzivnom obrazovanju djece sa smetnjama u razvoju. Prava djece sa invaliditetom moraju se međutim unapređivati i dalje kako bi svako dijete našlo mjesto u obrazovnom sistemu. Kada se govori o djeci sa invaliditetom, govori se o posebnim osobama, ne po potrebama, već po onome što u sebi nose, poručuje osmogodišnja Saša Komarica. Iako se stvari mijenjaju sporo, poboljšanja u odnosu prema osobama sa smetnjama u razvoju ipak ima. U školi su me svi odlično prihvatili, nastavnici su stvarno sjajni prema meni, uključena sam u dosta školskih aktivnosti. Sašin primjer potvrda je da je inkluzivno obrazovanje zaživjelo u Crnoj Gori i da se prava i različitosti djece sa invaliditetom poštuju. Da li je tako u potpunosti, pitanje je koje postavlja Marina Vujačić. Razlika u broju djece koja su uključena u nivo osnovnog od broja onih koje su uključena u nivo srednjeg obrazovanja je oko 2000. Šta se dešava sa našom djecom? Kakvu podršku dobijaju i da li dobijaju podršku nakon što završe osnovno obrazovanje? Crnogorski obrazovni sistem usklađen je sa evropskim, poručuju učesnici skupa, ali prostora za napredak na svakom polju i itekako ima, saglasni su predstavnici i domaće i međunarodne javnosti. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati, u kojoj mjeri će se ostvariti očekivanja, odnosno koliko će se implementirati ta zaista veoma napredna rješenja kada su u pitanju prava i zaštita osoba sa invaliditetom, uključujući i zaštitu i prava djece sa invaliditetom. Mi jesmo donijeli niz kvalitetnih zakona, ali nije suština o tome donijeti zakon, a ne sprovoditi ga kvalitetno, a iznad svega iskreno. U crnogorskim školama upisan je veliki broj djece sa invaliditetom i Crna Gora može da bude ponosna na tu činjenicu. Međutim, ostaje još dosta toga da se unaprijedi kako bi svako dijete sa invaliditetom našlo mjesto u obrazovnom sistemu. Na skupu je još jednom poručeno da društvo mora brinuti osobama sa invaliditetom bez predrasuda i stereotipa kako ne bi bili na margini društva.